U redu se guraju i nervozno okreću, ponešto prozbore ili nekoga pozdrave. Dragi moji, polako, za sviju nas ima dosta. Nije ovo rasprodaja. Da je negdje cijena pala, pa da treba požuriti i u redu prvi biti. Drugi opet u red staju. Uske hlače, dekolteji, frizure i šminka. Nokti dugi umjetni da bi se nekima svidjeli. A on ne gleda vanštinu, već srce puno ljubavi. I sigurno se nasmije kada vidi svoju djecu, kako su se sredili i kao u cirkus krenuli. Srce tvoje on čeka i za njime